Ja prenosimo živo na Facebooku. A vi snimajte što? Evo informacija je da su zaustavili prvaj veliki pjesak za policiju. Sadoće danas u cijeloj Hrvatskoj okupljamo na mjestima gdje se odlučuje. Da li je to županija, općina, evo ovdje u Zagrebu ispred Hrvatske. Ja se nadam da ovo jesu jer do sada nismo s policijom nikada imali nikakav problem s nama i volio bi da je ovaj. Vi profesori imate dvije strane, samo dvije. I morat ćete ovaj put izabrati jednu, treće nema. Ili ćete izabrati našu djecu i ljubav, ili te zlotvore kojima služite pune dvije godine naglašavam na štetu naše dječice. A to je zbilja previše za jedno djetinjstvo koje prebrzo prođe. Dakle, na vama je red i nakon ovog više nema povratka. Hvala lijepo. Kad bismo uopće imali pristup unutrašnjosti školskih prostorija, jer bez nekakve čudne magične putovnice, što god to bilo i značilo, ne možete u školski prostor, a i kada bi to i bilo moguće, vidjeli bismo samo maske u svim mogućim bojama. Teme o kojima djeca već jako dugo raspravljaju, umjesto da se, umjesto igara i teme o kojima djeca već jako dugo raspravljaju, gotovo svakodnevno vezane su opet nažalost u aktualnu situaciju, umjesto igara i nevinog djetinjstva, djeca vode rasprave na temu čiji su mama ili tata djete. Žalosno. Moram izreći jednu kratku digresiju vezano s tem. Dakle, crvena linija obrane naša djeca i nećemo dozvoliti da ih testiraju. Molim vas, glasno pokažimo što mislimo o tome.